večer svima. Ja sam Ivana Glavaš-Bakija i glavna urednica izdavačke kuće Iris i Lirika. Okupili smo se ovdje sa dvije jake žene i to su Karla Pudar iz Zaklade Solidarna te Ivana Bodrožić, književnica. Nije slučajno da ste baš vas dvije ovdje sa mnom večeras. Ova tribina je dio našeg projekta Nadilaženje granica ženskih glasa europskoj književnosti u kojem donosimo 6 sjajnih europskih romana europskih književnica koje progovaraju o ženskom iskustvu, o ravnopravnosti rodova kao što je večerašnja tema. Dakle, to su romani kao Nož iz ognja, o životu jedne žene koja je sredinom 19. stoljeća živjela na Arktiku kao samohrana majka s 2 djece. Bila je odbačena od društva i zapravo to je inspirirano zaista stvarnom osobom, prabakom naše autorice Ingeborg Arvola. Roman je pobrao sve moguće književne, skandinavske i norveške književne nagrade. Zatim roman Žena koja je spojila svijet, danske književnice Eve Tind, o danskoj istraživačici Mari Hammer koja je bila neplaćena znanstvenica istraživačica koja je uspjela dokazati da su kontinenti zaista nekad bili spojeni. Te roman Žena medvjed velike švedske književnice suvremene Karoline Rankvist koja nam uskoro dolazi u Zagreb, koja zapravo postane opsjednuta pričom o ženi Marguerite de la Roque koja je završila u 16. stoljeću na otoku usred hladnog Atlantika jer su na brodu zaključili da je njezina afera, dakle razlog zašto se treba kazniti, ostaviti na pustom otoku sa medvjedima i ona je uspjela preživjeti to. Dakle, 2 godine je provela na tom otoku. Dakle, to su jedne od naših tema. Drugi naši romani su Kamen u odronu o iskustvu žene na selu u Kataloniji. Zatim Tajna mog turbana o kojem ćemo više govoriti u drugoj tribini, o ženi koja je u Afganistanu 10 godina živjela kao muškarac kako bi prehranila svoju obitelj. Te roman koji je, Tvoje su ruke bile pune života, jedna somalijska priča o jednoj ženi koja je bila uspješna u Somaliji, dogodi se građanski rat, ona bježi, dakle imigrantsko iskustvo. Započet ćemo sa jednom od glavnih tema našeg projekta, to je ta rodna ravnopravnost. Drage žene, vjerujete vi uopće u rodnu ravnopravnost u hrvatskom društvu? Je li ona moguća? Dobro večer svima, hvala na pozivu i jako mi je drago što sudjelujem s Ivanom baš na ovoj tribini. Nadam se da ćemo vam pružiti neke nove ili bar potvrditi neka vaša mišljenja i nove uvide. Vjerujem u rodnu ravnopravnost. Mislim da je rodna ravnopravnost nužna u hrvatskom društvu, da je put do nje trnovit, apsolutno da, ali to ne znači da se ne isplati tim putem krenuti. Pa evo, dobro večer i od mene i meni je iznimno drago što sam u vašem društvu večeras, a i u Karlinom koja mi je draga kolegica s faksa i zapravo sjajno gledat kako neko tako ustraje u svom nekom putu i zapravo ide sve dalje kao i sad u Solidarnoj. Pa ja bih rekla da vjerovanje u ravnopravnost zapravo i ne bi trebalo biti pitanje vjere. Ja mislim da je to negdje već znanstveno dokazano da su muškarci i žene imaju barem iste kapacitete u različitim poljima. To bi trebao biti neki civilizacijski doseg koji bi i u civiliziranom društvu svakako trebao biti pitanje zakonskog okvira i nekakve norme funkcioniranja i da negdje nadiđemo zapravo to pitanje vjere i nekog razgovora, je li nam to potrebno, zašto nam je potrebno, koji su argumenti da nam bude potrebno. Tako da, evo, ja smatram da je to izuzetno važno za naprosto kvalitetno društvo i funkcioniranje društva. Slažem se, ali moje pitanje je više bilo je li to moguće u hrvatskom društvu, što je Karla rekla. Put je trnovit, ali jednostavno moramo dalje ustrajati na tome. To je tako. Je li bolje u zemljama Europske unije? Pa Izvolite, kolegice. Teško mi je govoriti iskustveno životno kako u drugim zemljama, jer nažalost nisam imala tu mogućnost i privilegiju
živjeti, par mjeseci boravka ne računam kao život, dok god negdje ne plaćaš porez, da, nije to život. Je li tamo bolje da se susrećemo sa sličnim problemima? Mislim da da. Neke zemlje, recimo ako gledamo u kontekstu rodne ravnopravnosti, pitanje nasilja, rodno utemeljenog nasilja prema ženama, u nekim zemljama su puno napredniji u pristupima kako se s tim pitanjima bave, u nekima kao što recimo u Hrvatskoj malo manje, ali da recimo problem konkretno rodno uvjetovanog nasilja je problem koji ne zahvaća samo hrvatsko društvo, nego i šire je apsolutno. Vjerujem da i žene u nekim idealnim europskim zemljama koje su bogate, napredne i tako dalje, isto tako imaju neke svoje probleme, ograničenja. Mislim da se ne treba uspoređivati možda u problemima i u tome kome je gore, kome je bolje, nego da trebamo svi skupa zajedno stremiti, svi skupa zajedno, kako sam lijepi taj pleonasamo, izvukla. Još više, nek nas bude najviše. Da zapravo što više radimo na svim našim pravima i da na kraju krajeva dosegnemo taj neki nivo ravnopravnosti koji bi bio optimalan za život. Ivana. Pa dobro, evo mogu se zapravo nadovezati na ovo što je kolegica Karla rekla. Isto tako nemam iskustvo života u drugim europskim zemljama da bih mogla odgovorno tvrditi da je negdje bolje ili lošije, ali čitajući, razgovarajući s ljudima i nekako poznavajući neki kontekst, svakako da postoje bolje prakse i lošije prakse, ali kao i u prethodnom odgovoru vratila bih se na to da mislim da je postizanje ravnopravnosti negdje paralelni slalom između edukacije, osvještavanja i zakona koji definitivno mora biti u službi toga da ljudi kad se žele povinovati nekim svojim niskim porivima, a to je da neke stvari osvajaju na tragu moći, hijerarhije, patrijarhata, da ih zapravo taj neki društveni okvir u tome obeshrabri i da bude taj društveni okvir što bolji i što nekako širi za većinu ljudi koji žive u tom društvu. Kako žene, tako i muškarce, ali budući da su žene zaista u nezavidnom položaju u većini društava gdje je patrijarhalni sustav dominantan, onda bi se o tome trebalo voditi računa unutar zakonskog okvira. Bez toga je iluzorno očekivati da će se ravnopravnost sama od sebe dogoditi. Naprosto ljudi mislim da nemaju često taj nekakav prirodni nagon da privilegije i moć prepuštaju drugome zato što je to dobro, humano, važno, suosjećajno, nego jednostavno nekad ih treba... Sustav ih treba malo tako je, da, sustav ih treba, formirati. naravno. I mislim sve je to, kažem, ali sve je to nešto što je paralelni slalom. Ne ide samo na način da doneseš zakone pa onda ljude natjeraš da nešto rade i jednako tako što ne ide to ni na način da samo o nečemu govoriš do u beskraj, a zapravo nema nikakvih sankcija ako, na primjer, vršiš nasilje nad ženama, ako ih sputavaš u tome da dođu do određenog radnog mjesta, ako imaju niže plaće. Dakle, to su stvari koje treba nekako svjesno paralelno voditi i onda vjerojatno dođe do toga da u nekim društvima koja su svjesnija te situacije, naprosto uslovi života budu bolji za žene, a ja bih se usudila reći i za muškarce, makar oni toga možda nisu svjesni na taj način. Moraju biti svjesni da čim su žene sretnije, oni će biti sretni sa tim ženama. Pa mislim, to je prva i osnovna postavka i sretnog društva i sretnog braka i zajednice, mislim kako god. Da svi budu zapravo svoje potencijale iskoriste maksimalno i da su zadovoljni, mislim. Nikome ne trebaju frustrirani pojedinci. Pa da, mislim to je nešto što je poznato i u povijesti, i u umjetnosti, i u sociologiji. Represivna društva u kojima zapravo se možda čini da je patrijarhat ide sasvim na ruku muškarcima. Jasno je da određeni dio muškaraca isto tako pati u takvom sustavu jer baš to, njima su uskraćene mogućnosti da svoje, ne muške, nego ljudske potencijale razviju do kraja, tako da definitivno je odgovor da i sretniji, ja ne bih rekla sretnije žene, sretniji muškarci, nego sretniji pojedinci čine sretnije društvo, a tako i žene je. su pojedinci, odnosno Tako pojedinke. Tako je. Pratim rad zaklade Solidarno i vidim da postoji 2015. godine baš kao Iris i Lirika.
Recite mi čime se bavite i što smatrate svojim najvećim uspjesima? Uh, Da. Da, Solidarna je osnovana 2015. Mhm. Službeno svoj 10. rođendan ćemo slaviti sljedeće godine na Međunarodni dan ljudskih prava 10. prosinca. Mislim, cijela ta priča oko nastanka Solidarne je užasno zanimljiva jer se dugo vremena pričalo o tome da nam treba jedna takva zaklada. I taj trenutak 2015. je bio zapravo ono neki prelomni trenutak, ok, sad stvarno se mora osnovati i Solidarno je osnovalo 49 pojedinki pojedinaca, to su ljudi iz sfere ljudskih prava, feminizma, ekologije, aktivistkinje, aktivisti, profesori sveučilišta i tako dalje, i 6 organizacija. I neka glavna postavka Solidarne je bila tada, a i još uvijek je danas, da je Solidarna tu nastala zapravo iz zajednice za zajednicu i de facto svi programi koje provodimo na način da ne namećemo sad treba ovo ili treba ono, nego osluškujemo zapravo koje su potrebe zajednice i onda u skladu s tim formiramo svoje djelovanje. Tako da Solidarna ima nekoliko fondova koji odgovaraju bilo na pitanja recimo za prava djece, to je naš fond Desa Jerko Baković za školovanje djece, ili fond za žene koji direktno pomaže ženama i djeci koji su preživjeli rodno uvjetovano nasilje, ili ženama koje su u potrebi za reproduktivnom skrbi. Isto tako imamo i fond Kultura u zajednici kroz koji pomažemo društveno angažirane umjetnice i umjetnike. Imali smo taj naš veliki fond 5,5 koji je bio odgovor na potres prvo u Zagrebu, potom u Sisačko-moslavačkoj županiji. A to je znači jedan dio onog svega što radimo, jako puno radimo na zagovaranju. Pokušavamo zapravo tu biti neka dodana vrijednost na ono što je dobro, a isto tako djelovati kao neki korektiv društva, primarno mislim ove zakonodavne strane, ukazivati na stvari koje treba promijeniti i raditi u tom smjeru da se promijene, raditi partnerski, suradnički s drugim organizacijama civilnog društva, a i kroz jedan veliki dio našeg programa podržavati upravo civilnu scenu sa raznim grantovima koje dijelimo. Jeste li uspjeli svojim radom utjecati na zakone i zaista neke promjene da ste baš rekli da, to smo uspjeli, ovo je jako bitno, zaista smo napravili neku promjenu u ovom društvu? Jesmo, sad kao skromno da jesmo. Kažem, nije to bilo samo rad isključivo Zaklade Solidarna, nego cijele mreže zapravo organizacija civilnog društva. Odmah mi na pamet, jer sam zadnje pričala o potresu, pada znači situacija kada je bio potres u Sisačko-moslavačkoj županiji, gdje smo zajedno s još nekoliko organizacija zagovarali za izmjenu tada zakona o obnovi, koji je u nekim svojim dijelovima isključivao veliki broj korisnika čiji su domovi stradali u potresu i koji zapravo ne bi imali pravo na obnovu. I na sreću uspjeli smo izmijeniti, to jest došlo je do izmjena zakona o obnovi, tako da nitko nije bio izostavljen iz toga. Kakvo je stanje na terenu vezano uz ljudska prava i rodnu ravnopravnost? Baš sam jutros bila na nekoj saborskoj raspravi vezano uz nasilje. Konkretno danas je bila tema cyberbullyinga. Pa me to, baš sam ranije pričala s Ivanom, malo me to spustilo. Jer ako gledamo u kontekstu ženskih prava i kontekstu rodno uvjetovanog nasilja, mislim, situacija je porazna. Mi kroz Fond za žene zapravo tu najbolje imamo neku prvu sliku s terena. Samo, znači koliko je sad prošlo, skoro 11 mjeseci ove godine, nama se javilo preko 100 žena kojima je potrebna financijska pomoć kako bi napustili tu nasilnu okolinu i pokušali započeti novi život. Uspjeli smo podržati 94 žene sa djecom, u prosjeku na jednu ženu ide 2 djece. Znači direktnim financijskim potporama, savjetovanjem i tako dalje. Mislim, podaci kažu da na jedno prijavljeno obiteljsko nasilje imamo još 10 neprijavljenih, a u kontekstu seksualnog nasilja taj broj neprijavljenih ide od 15 do
Svaka treća žena je doživjela nasilje, svakih 15 minuta jedna žena doživi nasilje. Mislim, to su brojevi koji sad ja ih ovako recitiram, ali to su zapravo realne osobe, to su stvarni ljudi. Ako pogledamo koliko samo žena ima u ovoj prostoriji, ako uzmemo da je svaka treća doživjela neki oblik nasilja, to nije nužno fizičko nasilje, to može biti i psihičko nasilje, emotivno nasilje, ekonomsko i tako dalje. Zapravo pokazuju nam te brojke za koliko još posla pred nama ima. Dakle, pretpostavljam da ne trebamo to ponavljati. U Hrvatskoj su doneseni više manje zakoni koji zaista su ispravni, usklađeni sa europskim regulativama, a u praksi je to zapravo skroz drugačije. Je, možda je zadnji primjer femicid koji je ušao u kazneni zakon. Na tome se jako puno radilo. I mislim, to je s jedne strane pohvalno, međutim, s druge strane nama praksa pokazuje da i zakoni koje imamo koji su dobri se štekaju u implementaciji. Situacija na terenu nije najbolja, umreženost stručnjaka nije kako bi trebala biti, institucija koje bi trebale raditi u smjeru pomoći konkretno ženama i djeci koji su preživjeli nasilje često izostaje. Žene budu vrlo često i dvostruko traumatizirane i od strane nekog nasilnog partnera i od strane još institucija poslije. Tako da, mislim da, ok, trebamo svakako, ovo što je Ivana rekla, ja se slažem, treba mijenjati zakon, oni tu jesu neki, i samo ime kaže, zakonodavni okvir. Međutim, užasno je važno raditi na implementaciji tih zakona, na edukaciji mladih u smislu prevencije, ali isto tako stručnjaka i stručnjakinja koji rade upravo sa osobama koje su preživjele nasilje. Jeste li nailazili na neugodne situacije u vašem radu? Dakle, prijetnje ili ismijavanja? Mislim, pretpostavljam da jeste, ali evo, podijelite s nama. Hoćeš ti pravo? Pa mislim, u svom radu ne mogu reći direktno da jesam na način da je to meni ovako bilo upućeno. Međutim, naravno, kroz baš ovo što je i Karla spomenula, možda bi se to moglo svrstati u cyberbullying, neke mailove ili poruke koje su i rekla bih rodno nasilno obojene u smislu kad ti, recimo, ne znam, meni je bilo to najprisutnije možda kad sam objavila roman Rupa 2016. Koji se dobrim dijelom bavio zločinačkim ne znam kako bih rekla, grupacijama i kriminalom koji se odvija u hrvatskom društvu, posebno pod tim nekim krovom domoljublja i situacija koje su nekako se nastavile kao postratne i koje su negdje eskalirale u tome da je dobar dio naše države preotet negdje od tih uvjetno rečeno domoljuba koji su usko povezani sa kriminalnim organizacijama. Ja sam o svemu tome pisala u romanu, a onda sam nakon toga dobivala razne prijetnje koje su bile, ja bi to okarakterizirala kao rodno uvjetovano nasilje, silovat ćemo te, ne znam, To je, da. pazi šta pišeš i tako te neke stvari. Tako da recimo što se toga tiče u nekom radu, možda sa tim romanom sam doživjela zaista tu neku direktnu eskalaciju nasilja koje je bilo usmjereno ka meni. Međutim, nisam reagirala tada na taj način, niti sam to prijavljivala jer još 2016. to nije bilo, ja bih To nije rekla, u javnom prepoznato prostoru bilo, da. prepoznato kao nešto što ti možeš na taj način prijaviti, nego kao, dobro, sad imaš pun inbox luđaka I i to će proći ideš kao. dalje. Da. Što se tiče ovog drugog, ne bih rekla da je to, svakako to ne bih karakterizirala kao nasilje, međutim ono što postoji u našem društvu i čega trebamo biti svjesni, da ta mizoginija i mačizam se najčešće ne artikuliraju na način da će tebi neko od kolega ili suradnika ili izdavača doći i reći slušaj, ti manje vrijediš kao žena, pa prema tome dobit ćeš manji honorar za roman, to što ti pišeš je lošije. To naravno ne funkcionira tako. Pa pritom onda mi možemo zaključiti da toga nema, međutim treba imati na umu da je taj mačizam i ta mizoginija, da su oni kapilarni, da se oni ne ocrtavaju na taj način, nego recimo prije na način gdje vi, na primjer, imate nagradu Meša Selimović književnu koja se dodjeljuje preko 20 godina, a samo 4 puta su je dobile žene. Imate nagradu Fritz koja se dodjeljuje 7 godina, jedanput ju je dobila autorica. Imate niz nekih primjera što se tiče urednica, utjecaja u književnim časopisima, izdavačkim kućama koji su
recimo vi ste rijetka, ja bih rekla, iznimka, koji su dobrim dijelom vezani uz kolege koji jedni druge međusobno podržavaju, čineći to možda i nesvjesno ponekad, zato što su jednostavno ono buddy, a zato što se vi kao autorica uz vaš autorski rad, a i vrlo često uz sve ono što se u životu očekuje od vas, Hrvatska tu svakako nije iznimka, gdje se u Europskoj uniji procjenjuje da preko 65% kućanskih poslova, brige za djecu, za zajednicu spada na žene. U Hrvatskoj je taj postotak još i veći. Dakle, vi se onda kao žena u ovom društvu u istoj kategoriji pokušavate snaći sa kolegama koji nisu na taj način opterećeni vrlo često niti sa radom za zajednicu, obitelj, niti nekako ucijenjeni zapravo tom pozicijom žene ili majke ili autorice. Tako da, kažem, taj utjecaj toga što vi zapravo osvijestite kao žena i autorica u jednom trenutku jest vrlo kapilaran i toga treba itekako biti svjesna. Znači, manje se događaju stvari koje su na ovaj način, što sam malo prije opisala, direktno usmjerene kao nasilje. Međutim, ta evidentna neravnopravnost izbija u mnogim porama za koje vam se čini, ako reagirate, da će vas ili smatrati histeričnom, ili će vas smatrati ludom, ili će vas staviti u kategoriju gdje vi više niste autorica koju se podjednako ozbiljno shvaća da se bavi književnošću kao kolege, nego ste vi luda feministica koja na svaku situaciju neravnopravnosti, ako se nju negdje ne spomene i ne istakne, reagira burno. Dakle, situacija je vrlo nezavidna i sad vi unutar tog okvira morate itekako dobro promisliti kako ćete se pozicionirati, želite li profesionalno napredovati, a s druge strane želite li reagirati na ono na što želite, jer inače možete cijelo vrijeme vrištati od nelagode i od zapravo toga da kad jednom steknete tu svijest kako to funkcionira, ne možete stvari više promatrati na isti način. Da, i to je taj stakleni strop u koji svako malo negdje lupnemo, ali ne namjerno, nego baš ovo si rekla sjajno, zapravo kapilarno i onda se internalizirano propitivanje, ali jesam li ja uistinu, trebam li ja to, mogu li ja to, onaj neki imposter sindrom koji zapravo apsolutno utječe i na samo promišljanje onda o sebi što bi mogli, što ne bi mogli, a onda još ako na sve to ti dođe neki gaslighting ako i reagiraš, jer nisam ja to baš tako. A i s druge strane ne želiš, i nitko to od nas ne želi, graditi sliku o sebi kao neke žene u bilo kojem profesionalnom segmentu da pripada, recimo sad književnosti, koja se neprestano nešto žali, propituje, ukazuje, dokazuje, jer na taj način zaista koliko god vi ukazujete na ispravne stvari, vi sebi kopate jednu jamu, ja bih rekla nišu, ali zapravo jamu u koju vas se počinje svjesno ili nesvjesno stavljati i koja negdje obezvrijeđuje vaš književni rad i ne dozvoljava mu da se doživi na isti način kao neko koji ima sve uvjete i privilegije za rad i naprosto nije opterećen s tim, ne mora se s time baviti, a vi jednostavno morate. Dakle, ti osjećaš da se ti moraš suzdržavati od nekih reakcija? Pa ja se ne suzdržavam baš toliko. Naravno, što sam starija i što više imam životnog iskustva, samim time biram neke poligone ili neke frontove na kojima ću istupiti i reći stvari za koje smatram da trebam. Međutim, ne bih rekla da se suzdržavam, ali govoreći o svemu ovome mogu razumjeti kolegice koje se suzdržavaju, iako ne smatram da je to dobro, jer na neki način opet se sve to obije u glavu i na neki način samo produžavamo to tavorenje zapravo u jednoj temeljnoj neravnopravnosti, ali kažem mogu razumjeti jer to zahtijeva silnu količinu energije, prisutnosti, svjesnosti, ja bih rekla mudrosti, da zapravo u takvim neravnopravnim okolnostima ne kompromitirate svoju poziciju, poziciju svojih kolegica i da zapravo napravite još veću štetu na neki način tom kozu kojeg želite zagovarati i za kojeg ste toliko bolno svjesni da je on ispravan i da je na korist svima. Karla, da, jer to je zapravo taj... Ja slušam Ivanu, pa mi samo... To je moment koji imamo, ne znam, na svaki 8. mart kad imamo, kada faktivke organiziraju sjajan noćni marš, onda svaki pa kaj vi još sad imate marširati za svoja prava, pa kaj pa imate sve, ne, ali ljudi zapravo ne shvaćaju da mi se
da nijedno pravo koje pod broja nije dobiveno, nego je izboreno, nije zdravo za gotovo i ne treba se uzimati zdravo za gotovo jer mi se danas ponovno borimo da ne izgubimo neka prava koja smo prije imali čak i na razini Ustava, ako ćemo pričati recimo o pitanju abortusa. Tako da iznova moramo znači neku svoju poziciju zadržavati, neka svoja prava zadržati ili izboriti nova, ali da pritom to ne ispadnemo lude, histerične i da kaj sad vi pa sve ste dobili jer što, imamo pravo glasa. Sve smo dobile. Dakle, imamo pravo na školu, imamo pravo glasa, financijski smo neovisne i tako dalje. I dalje nam je teško i uvijek se moramo ponovno boriti. Što je zapravo ta zamka? Zašto nam je tako teško? Mislim, Pa evo, baš malo prije, mislim, oprostite ako ste htjeli još nešto. ne, Ne, upravo se o tome radi, o toj pod broj 1 strahovito neravnopravnoj podjeli rada koji vama ne dozvoljava da vi imate vrijeme u danu koje ćete vi koristiti za borbu, za nekakav rast, razvoj u različitim segmentima. Ovo kad kažete financijsku neovisnost, prema podacima Državnog zavoda za statistiku, u Hrvatskoj 15% žena su vlasnice nekretnine. Dakle, to je prvi korak gdje mi ne možemo govoriti o financijskoj neovisnosti jer pogotovo ovo čime se bavi Solidarne i Karla, ti to sigurno daleko bolje znaš. Ako se dogodi neka situacija da žena poželi otići, ne može zbog nepostojanja financijske neovisnosti. I zbog nepostojanja mjesta na koje može otići jer naprosto nema nekretninu u koju može... Na kraju krajeva žena koja preživi nasilje, ona napušta svoj dom. Ne napušta ga nasilje. Ali na kraju krajeva, zašto bi žena morala preživjeti nasilje da poželi otići i da može adekvatno se skrbiti za sebe i eventualno svoju djecu. Dakle, tu već na tom prvom koraku padaju sve iluzije oko toga da smo mi financijski neovisne, da imamo potpuno iste prava kad je toliko primjera u Hrvatskoj gdje za isti posao žene i muškarci dobivaju različite plaće i tako dalje. Dakle, već tu zapravo padamo na toj prvoj stepenici, a iz toga proističe sve ostalo. Tako da teško možemo zapravo govoriti o tome sve ste dobile, a pod broj 2 to dobile je isto vrlo nekako suspektno jer to ništa nije dobiveno, to je sve izboreno. Dakle, ja vjerujem da ste vi to iskoristili u ironičnom tonu. Da, jer indeks ravnopravnosti koji svake godine radi Europski institut za rodnu ravnopravnost, prema njemu se recimo vide neki mali pomaci u kontekstu Hrvatske. Naravno ne kada pričamo na temu nasilja nad ženama. Međutim, Hrvatska od 27 zemalja tamo je tek na 19. mjestu. Jer mi ako i gledamo te neke pomake u poslovnom svijetu, u kontekstu edukacije i tako dalje, vrlo često se zanemaruje, a Ivana je spomenula taj dio, ovaj kućanski rad. Obiteljski rad i briga o djeci. Koje najčešće žene ipak preuzimaju na sebe, to jest to padne na žene. Ako uzmemo samo porodiljni dopust, mislim da je podatak da u Hrvatskoj manje od 5% očeva iskoristi porodiljni dopust zapravo za brigu o djetetu. Postoji taj obavezni porodiljni dopust za očeve koji traje 10 dana. 10 dana. 10 dana. Krasno. Znači, meni je recimo to jedan šokantan podatak. Mislim, tako smo se obradovali da postoji obavezni, ali oni u trajanju od 10 dana. Dakle, ok, u redu. Ja mogu razumjeti iz raznih i nekih bioloških aspekata žena će pogotovo prvih nekoliko mjeseci biti. Međutim, ne radi se samo ni o djeci, radi se najčešće i o brizi o starijima, gdje vrlo često u Hrvatskoj, pogotovo u ruralnim sredinama, briga za majke, očeve, svekrve, to nije nešto što snose najčešće partneri ili muškarci u toj zajednici, nego žene. Tako da niz je tu nekih, i to je isto taj primjer kapilarnog zapravo mačizma i mizoginije i nepravde, gdje samo to da ti jednu osobu opteretiš sa svim obrocima koje u danu treba skuhati, sa svom nabavom koju treba napraviti, sa svim liječnicima na koje treba misliti, roditeljskim sastancima, aparatićima za zub. Znači, jednostavno, u kojem trenutku se vi borite? U kojem trenutku vi zaista uzimate feminističku literaturu, otvarate, počinjete čitati, nadograđujete se s teorijom? U kojem? Mislim, tog trenutka ili jednostavno predahnete. Mislim da odmor je otpor. Doslovno. Mi smo duboko ukorijenjeno
patrijarhalno društvo i kapilarno to se svugdje Mm. osjeti. Mislim da su pomaci koji se u nekim sferama su više vidljivi, u nekima manje, ali kažem i dalje tu još puno mi moramo još puno moramo preorati toga. Jer naprosto, mislim, gdje god se okreneš i onda još, kada ne znam, ja kad odem na put, onda mene uredno ljudi pitaju, a kako ćeš s djecom? Ja kažem, pa djeca imaju drugog roditelja, mislim, ne razumijem. Pa kako će on sam 7 dana? Pa mislim, kako ne bi mogao? Mislim, ako mogu ja što... Da. I za razliku, mislim, da se razumije, nije da se on žali, nego drugi, mislim, i taj moment mi je da mi cijelo vrijeme, da je obrnuto, ne bi mene nitko pitao kako ćeš ti sad sama 7 dana s djecom. Ili njega da on negdje otputuje na 7 dana da ga neko Nikoga pita, neće "A tko su- pitati." di su ti Da, djeca, da, šta da, si s da, djecom šta s djecom, napravio? Mislim, podrazumijeva se. To Evo, je mene neka. isto sad susjeda pitala, bio Interliber, dakle, bila sam zauzeta non stop. Mm. Ko je s djecom? Dakle, kažu, pa tata je s njima, mislim, Koja djeca? Ne Da. A ja sam s vremenom razvila malo, to baš mi je dosadilo odgovarati na ta pitanja, ali s vremenom kad stekneš malo samopouzdanja i više ne shvaćaš te stvari tako dramatično jer znaš da se neće skoro promijeniti, ja sam počela odgovarati da sam ih dala u dom, jer jednostavno, mislim, u domu su u Nazorovoj, jer i onda ljudi malo stanu i pomisle jer kao očito je to moguće. Tako da. Nakon svega rečeno, ima li uopće pozitivnih praksi? Pa mislim, ja kao vječna optimistkinja Ajde, moram reći da sigurno ima nešto dobro. Evo, rekla sam neki... Ali to je taj trud. Da, to je taj trud. Mislim, trud. imaju neki mali pomaci. Spomenuli smo femicid, ne mislim da je femicid pozitivan, nego promjene zakonske. Donešene su još neke promjene unutar zakonskih okvira, čak i unutar nekih praksi. Tako da ne znam, ženama je sad omogućeno da video pozivom mogu davati iskaze i tako dalje. Međutim, meni se čini da najbolji primjeri pozitivni koje vidim dolaze upravo od strane civilnog društva. Od raznih kampanja, inicijativa, edukativnih aktivnosti koje se provode, koje se iniciraju, dolaze upravo sa nezavisne scene. Što ne bi bio problem da je to, kažem, neka dodana vrijednost na ono što sustav već radi. Međutim, kad dođemo do toga da civilno društvo de facto krpa rupe sustava, javnog sustava, on tu ja već vidim itekakav problem. Da. Ja cijelo vrijeme si razmišljam, možda će se stvari riješiti u nekom trenutku kada, ne znam, od prvih razreda osnovne škole budemo imali građanski odgoj i sveobuhvatnu seksualnu edukaciju. Kažem, možda samo i sebi tu negdje tješim, ali uistinu mislim da je možda za nas već prekasno, ali za ove najmlađe generacije nije i stvarno sam čvrstog stava da treba krenuti sa edukacijom i prevencijom u tom smjeru od najranije dobi. Da. Od najranije dobi i tu, mislim, čak kad govorimo o srednjoj školi, to je prekasno. Predškolska dob za neke stvari, osnovna školska, kad smo došli do srednje škole, to su već oformljeni ljudi. Pogotovo u sad vremenu u kojem živimo, interneta, svih tih mobilnih, digitalnih aplikacija i alata koji nas naprosto nasmelju. Tako da, evo. Dobro je. Zapravo od najranije dobi treba početi i još uvijek je to sporadično. Nije ušlo toliko u javne ustanove i škole. Nije, ne. Ali preko nekih radionica, nekih dodatnih sadržaja se radi na tom. I to je pohvalno. Međutim, ja uistinu mislim da takve stvari trebaju biti unutar kurikuluma. One moraju biti institucionalizirane. Točno to. Da. Ivana, što tebi znači pisanje? Je li to čisto potreba da ispričaš neku priču ili zaista nekad progovaraš o tom društvu i njegovim anomalijama? Spomenula si već ruku. Rekla bih da je to povezano. Da je to sve zapravo... ne postoji jedan razlog zašto pišem koji bih mogla imenovati. To je nekako dio neke moje i potrebe, a onda paralelno
sa vremenom, s godinama usavršavanja u tome i osvještavanjem koliko to volim raditi, želim raditi, koliko mi je važno, koliko mislim da mogu doprijeti i do sebe i do drugih na taj način. I to u nekom trenutku postane zapravo način života, vjerojatno više nego nekakav projekt ili sad shvaćanje same sebe kao spisateljice. To s vremenom, evo sad već, ne znam, prošlo je gotovo, prošlo je 20 20 godina godina, da. od moje prve knjige i kažem nekako to je negdje, ne znam kako bih sad drugačije bez tog pisanja. Tako da, naravno da mi je važno kada pišem da pišem o nečemu što me opsjeda, što smatram da je bitno, jer mislim da se čovjek ne može niti ozbiljno, niti dugo baviti nekom temom koja ga zaista iznutra negdje ne pokreće, a s druge strane da sa nekom svakom novom knjigom pokušam to artikulirati na što bolji način, da negdje i sebi, neću reći dokažem nešto, ali da si postavim neki izazov i da naprosto rastem u tome, a i da na neki možda novi način dođem do čitatelja ili do nekih novih čitatelja i da im posredujem ono u što iskreno vjerujem da je važno. Tako da sve je to povezano, ali rekla bih da nema jednog razloga zašto pišem, sve je to u nekom trenutku postalo negdje dio mene sad, koji više mi je teško odvojiti od sebe. Postoji to nekakva definicija ženskog pisma, što naravno ne moramo svi se uklapati točno u neke definicije, koje uvijek govore da su žene kao autorice sklonije pisanju o nekim intimnim, dakle, ispovjednim s ispovjednim tonom, nekim intimnim problemima, dakle nekako okrenuti se prema unutra. Onda je uvijek zanimljivo čitati književnice koje su okrenute i prema vani, dakle, koje portretiraju društvo i zapravo pojedince, njihove odnose, jer sve uvjetovano kontekstom. Ja bih bila prvo možda malo oprezna s tim terminom žensko pismo, jer kada kažemo da je nešto žensko pismo, onda pretpostavljam da postoji ili muško pismo, a to ne postoji, ali onda ako ne postoji muško pismo, postoji neko pravo pismo. Što onda to žensko pismo odmah se svrstava degradira. U nešto što je zapravo ograničava. Manje univerzalno, manje ljudsko zapravo nego imanentno ženama, što onda opet žene stavlja u neku poziciju da njihova iskustva nisu toliko ljudska koliko su ženska, što onda opet povlači za sobom argumente da prema ženama možemo imati drugačiji odnos u društvu. Tako da to je jedna stvar. Druga stvar, moramo uzeti u obzir da su tek unazad 200 godina žene zapravo izborile masovnije pravo na obrazovanje i opismenjavanje, što i dalje u nekim dijelovima svijeta nije tako, nego je zapravo tragično neravnopravno. I mislim da je taj dio ljudske povijesti koji je ženski dobrim dijelom neispričan. I da to nema toliko veze sa intimnošću ili sa društvenošću, jer mi itekako možemo razumjeti kad čitamo roman o nekim, uvjetno rečeno, društvenim temama, mi iz toga razumijevamo kakva je intima tih ljudi, kao i obrnuto. Ako čitamo roman o nekim, uvjetno rečeno, intimnim temama, mi jako dobro razumijevamo kakva je društvena situacija. Recimo, ako imate dvije djevojke koje su par i šeću gradom i neko ih pogodi kamenom u leđa, sad, pitanje je li ta njihova ljubavna priča ili priča o njima intimna ili je društvena. Jer ona zapravo nije ni jedno ni drugo, odnosno ona je oboje. Jer vi kroz nečiju intimu i kroz doživljaj samog sebe ili same sebe možete jako dobro razumjeti kakvo je društvo u kojoj ta osoba živi. Dakle, hoću reći, ne postoji naša intima mimo društvenog okvira. Mi živimo intimu onako kako smo ju naučili živjeti, odnosno kako su nas modelirali od najranijih nogu. Jednako tako, način na koji ćemo se mi postaviti prema tom društvu govori o našoj nekoj intimnoj snazi, postavljenosti, motivaciji i želji da nešto promijenimo. Tako da ja bih rekla da se ta ljudska iskustva, muška i ženska, u nekoj mjeri razlikuju zbog povijesnih i društvenih okolnosti, ali ne bih ih dijelila u nekom smislu da jedni progovaraju u jednom, a drugi u drugom, možda na različite načine ili možda postoji naravno i razlika u poetikama i stilovima, međutim i jedno i drugo je uvijek, koliko god mi bježali od toga, i intimno i društveno i kada čitamo o jednom, htjeli ili ne htjeli, mi dobivamo informaciju kakav je taj svijet u kojem naši likovi žive.
Da. Progovaraju li pisci u Hrvatskoj o rodnoj neravnopravnosti? Pisci i spisateljice, mislim i žene i Pa muškarci. spisateljice svakako da. Da. Spisateljice da. Pisci poneki. Postoje naravno neki naši dragi kolege koji i čitaju i prate to što radimo i mi, kao što mi pratimo i čitamo Njih, što rade da. oni. Međutim, rekla bih da je taj postotak daleko više u korist toga da spisateljice i čitateljice čitaju muške autore nego što je obrnuto. Jednim dijelom, Je. naravno, to je zbog patrijarhalnog sustava, drugim dijelom zbog obrazovanja koji iz takvog sustava proizlazi, gdje mi imamo u najvećoj mjeri muške autore u lektiri i mi smo kao čitateljice iz početka već kolonizirane tom nekom muškom imaginacijom svijeta i ona nam je i negdje strana, ali opet i bliska i poznata, dok recimo kolege, pisci ili čitatelji recimo samo, nisu na taj način upoznati sa onim što žene pišu i kako žene pišu, nego moraju najčešće napraviti neki iskorak dodatni koji je motiviran ili njihovom znatiželjom za svijetom u kojem žive ili solidarnošću sa svojim partnericama, prijateljicama, kolegicama, pa onda to naprave, ali to je, rekla bih, manji postotak u odnosu na prosječnog čitatelja koji će posegnuti za nekom knjigom koju je napisala autorica. Rekla bih da je to, da nemam, naravno ograđujem se, nemam ono neke egzaktne podatke, ali moj dojam i neko skromno životno iskustvo mi govori da će muški čitatelji puno češće posegnuti za muškim autorima, dok je kod autorica, odnosno kod čitateljica, zapravo ili podjednako ili kažem čak nekako od tog najranijeg doba i od te neke upoznatosti kroz kurikulum, kroz lektire, kroz školski sustav sa onime o čemu pišu muškarci, nama vrlo, vrlo jasno i blisko i to se postavlja kao nekakav okvir ka kojem treba stremiti. Istina je da je zapravo u lektirama su većinom muški autori. Imamo sreću da je tvoj Hotel Zagorje ušao u lektire. On je u izbornoj lektiri, tako da nije baš... Ivana Bodržić i Ivana Brlić-Mažuranić. Otprilike. Ivane. Dvije žene. Ali isto postoji taj trend u Hrvatskoj i zapravo u svijetu. Da imamo što više ženskih autora i činjenica je da su većina čitatelja žene. Je li to možda mjesto, nekako potencijalno mjesto gdje će se stvari moći promijeniti u društvu? Pa čitateljice jesu u većoj mjeri žene, odnosno žene su u većoj mjeri čitateljice. Po nekim istraživanjima gotovo 70 do 75% čitateljica su žene. I sad ne znam, mislim, ako su žene te koje čitaju, ne znam kako će se to promijeniti, jer njima i onako više toga je jasno. Očito, bilo mi je zanimljivo na jednom književnom festivalu kad sam bila, pa je bio jedan poznati pisac talijanski koji je se u nekom trenutku na takvo pitanje rodne neravnopravnosti okrenuo ka čitateljicama i rekao, ali vi ne morate svoju djecu tjerati da čitaju, vi tjerajte svoje partnere da to rade. I sad, bila sam na istom tom predstavljanju. I sad koliko god je to s jedne strane bilo nekako dobrohotno i okrenuto ka tome da se ti partneri i muškarci nekako pridobiju pameti, toliko je bilo i poražavajuće jer se ponovo na žene stavlja ta odgovornost kao da su muškarci maloumni, pa sad njima je potrebno da im dođe neka mama, jednako tako kao što će doći tom djetetu pa mu reći slušaj, čitanje je dobro za tebe, tako a dijete ne sluša. Tako i svom partneru, odraslom i punoljetnom. Tako i svom odraslom, punoljetnom partneru treba reći, evo vi, znaš, i meni je to bilo nekako ono, zar je moguće čak i kad je neko tako dobronamjeran i zapravo donekle osviješten i ne bi se reklo da spada u ovaj dio nekih muškaraca koji su neko ništa ne vidi, ne razumiju, ali opet zapravo toliko temeljno ne razumije to da pored svega što ja jesam i radim, još trebam voditi računa o tome da ja sad svog partnera preodgajam u smislu govorim, slušaj, ti moraš čitati jer kao, mislim, bit ćeš pametniji. Ne? Zašto ja to? Bićemo ravnopravniji. Da, tako da, evo, mislim da to dosta govori zapravo o tome kao da li sad čitanje tu nešto pomaže ili ne. Ako
ako je opet većina, da, pa mislim, ne znam, nema tu jednoznačnog odgovora kako doći do te promjene, ali ono što sam možda rekla na početku, treba paralelno iz različitih smjerova utjecati i toga da postoji zakonodavni okvir i edukacija, kurikulum, suosjećanje, razgovori, tribine, knjige, znači sve. Potrebno je sve da se događa Na svim paralelno frontima. na svim frontovima kako bi došlo do nekih promjena temeljnih, koji su spore, užasno spore, ali može se. Sad sam se sjetila zapravo i straha od letenja Erike Jong koji je zaista izazvao revoluciju književnosti i potaknuo je neki novi feministički rad, drugi feministički val u svijetu. Može li zaista književnost utjecati na društvo? Dakle, potaknuti takve važne promjene? Pa može, ali kažem, opet treba se puno toga negdje složiti podjednako. Treba društvo biti zrelo. Spremno za neke stvari. Ne može svaka knjiga odjeknuti u svakom trenutku i u svakom društvu na isti način. Ako biste vi sad takvu knjigu plasirali u nekom društvu koje je potpuno zatvoreno, koje je recimo ne znam, desetljećima ili jedno stoljeće, ta knjiga ne bi napravila ništa. Ona bi samo zbunila, razjarila, ona bi dovela možda do još krvavijeg nekog sukoba unutar te hijerarhije, ali ako se to društvo pomalo iznutra mijenja, pa onda dođe neka knjiga koja još na svemu tome, na tim krilima bude popularna i progovara o nekim temama, onda itekako može pomoći, ali jedna po jedna knjiga, kako ne, mislim, može, samo zašto uvijek očekujemo od književnosti kao da te promjene budu nevjerovatne, vidljive, od danas do sutra, kad ljudi kažu hoće li književnost promijeniti, onda neko kaže ne, to ništa ne mijenja, ili kaže da, to ne ide tako, to ide malo po malo, i... Ali čak da se samo jedan čitelj i čiteljica pa budu pod utjecajem te knjige. Mislim, ja se sjećam kad sam prvi put pročitala Dubravku Ugrešić, sad slušam vas i baš to kad se... To su ti momenti koji ne sad da se tebi sve odjedanput promijeni, ali ti negdje krene raditi u tebi. To su paralelno neke... da. I onda kreneš osvještavati neke stvari koje možda prije nisi. Kreneš neke druge stvari drugačije percipirati, povezivati. Naprosto I kreneš utjecati na druge. Tako je. I to se naprosto... I krene onaj mali val, ona mala iskra i to naprosto sve ide više i više i više. I sad da imate u prostoriju 100 ljudi, jednu takvu osobu koja će još jednoj osobi prenijeti iskru i tu već zapravo, jer ja ne mislim da jedna knjiga može pokrenuti sad I nepravedno je to i očekivati od književnosti. I ne bi trebali prebacivati takvu odgovornost i kao niti na, kako je rekao taj pisac, na žene da svojim partnerima daju da čitaju. Da ih tjeraju da čitaju. Da ih tjeraju da čitaju. Niti očekivati da će, ne znam, neki umjetnički rad, bilo to da je književnost, likovnost ili, ne znam, glazba. Ali ako na jednu osobu već napravi promjenu, to je puno. To bi zapravo bilo moje sljedeće pitanje i zapravo zaključak cijelog današnjeg razgovora je zapravo malim koracima, djelovanjem na više fronta. Sve što smo već rekli, mi možemo zaista postepeno, polako i dugoročno mijenjati ovo društvo. I jako mi se svidio ovaj citat koji sam našla na vašim stranicama i htjela bih ga pročitati. Dakle, gdje počinju ljudska prava? U malim mjestima blizu doma, tako malima da ih se ne vidi na kartama svijeta. Ipak ta mjesta čine svijet pojedinca. Susjedstvo u kojem živi, škola ili fakultet koji pohađa, tvornica, farma ili ured u kojem radi. To su mjesta gdje svaki muškarac, žena i dijete traže jednaku pravdu, jednaku šansu, jednako dostojanstvo bez diskriminacije. Ukoliko ta prava ne znače ništa tamo, onda malo znače bilo gdje drugdje. Bez djelovanja građana kojima je stalo da ih ostvaruju blizu svog doma, uzalud ćemo tražiti napredak u širem svijetu. Eleanor Roosevelt. To je to. Dakle, zaključak. Svatko je zapravo od nas agent of pokretač. Change. Da, i možda još samo da dodam, kao što i u nazivu vaše zaklade, ja mislim bez te solidarnosti da je to nemoguće. Da je nemoguće očekivati i zapravo nekako oholo da mi imamo nekakva prava, bilo kakva, a nismo u stanju stati uz nekoga i pokazati prema nekome solidarnost i negdje biti svjesni da stvari niti počinju niti završavaju s nama. Tako da sve je to na neki način povezano. Zajedničko djelovanje. I zajedničko djelovanje, da. Jer mislim, niko od nas nije izdvojen u tom smislu da mu može njemu ili njoj biti bolje ako svima ostalima loše. I to je ono što se negdje u sociologiji zove sebični altruizam.
kad vi dođete do ideje, odnosno do bjelodanosti te ideje, da ne može vama biti dugoročno dobro ako je svima oko vas loše. A što je većem broju ljudi oko vas dobro, to je veća šansa da će vama bez osobitog truda u tom društvu biti dobro. Tako da, to je možda nešto što je užasno važno ponavljati. Mi imamo primjere iz prakse. Imamo jednu gospođu koja se prije par godina javila nama na fond jer je trebala našu pomoć. Mi smo joj tu pomoć pružili i ona je sad već, ako se ne varam, 3 godine kontinuirana donatorica Fonda za žene. Ona da mjesečno koliko može jer naprosto zna što znači to kad ti jedna osoba ili jedna organizacija ili kad ti netko pruži ruku podrške u trenutku kada trebaš. Tako da, malim koracima. Hvala puno, Ivana i Karla. Hvala vam. Hvala vama.